predan je kao jedan vrhunski šampion da ima odgovornost prema svom tijelu, da se odnosi na najbolji mogući način i da mu daje najbolju mogućnost da što duže traje. Evo, sjećam se jednog, samo jedne anegdote. On je kum mom malenom Vitu i došli smo ga pozdraviti jedan dan kad su imali tu okupljanje u Zagrebu sa reprezentacijom. I Vito je imao neki smoki koji je jeo i nudio je Luki, Luka, hoćeš ti? Kaže Luka kao, ne, pazim što jedem, kao ne bi hvala. On ga ovako pogleda. A možete misliti na kojoj je to onda razini, koliko je stvarno metodičan i analitičan da si stvara stvarno priliku i evo, razveseljava ne samo navijača Real Madrida, nego cijele naše nacije sa postignućima, sa reprezentacijom. I onda naravno da slijedi pitanje, ko će prije u mirovinu? Vi ili Luka Modrić? Mogli bi se dogovoriti da to bude zajednički. Ne znam, ja se nadam sa svoje strane da bi mogao trajati još par godina, sve ovisi od koljena. Zeznuta je situacija i nekako čudna, rekao bih, gdje otišao sam u smjeru da ne radim još jednu operaciju na koljenu. Hoće li to biti okej? Vidjet ćemo kroz ovu sezonu. Ako mi bude trebala još jedna operacija, imam li snage vratiti se, vjerujem da imam. Tako da hoće li ostati dovoljno vremena da budem kompetitivan, vidjet ćemo. Ali evo, Luka također pokazuje veliku želju i vjerujem da on može sigurno, kad igra na ovakvoj razini u Real Madridu, u reprezentaciji, može igrati još sigurno par godina.